1. ožujka ove godine kantonalna bolnica dr. Safet Mujić potpisala je sporazum o dodjeli bespovratnih sredstava u okviru prekograničnog programa. U sklopu IPA projekta sudjeluju Mostarska te opća bolnica iz Kotora i Dubrovnika. Ukupna vrijednost projekta je nešto više od 1 milijun konvertibilnih maraka, a ima višestruki značaj. Jedan je nabavka neophodne opreme za sve odjele traumatološke ove tri bolnice. Zatim vrlo bitan segment edukacija, sa certificirana edukacija u European Trauma centru, gdje će naših 12 ljekara, dakle po 12 ljekara iz svake od tri bolnice učestovati. I treći vrlo važan element je direktna komunikacija, dakle u smislu razvoja telemedicine, direktna komunikacija ove tri bolnice koja će rezultirati razmjenom iskustava. Budući da liječnici i u Mostaru, Kotoru i u Dubrovniku, posebice tijekom ljetnih mjeseci, imaju pune ruke posla zbog povećanog broja udesa i nesreća, ovaj će projekt biti od velike važnosti u vidu stjecanja dodatnih znanja i iskustava. S tim da u traumatologiji ne učestvuju samo ortopedi i traumatolozi, tu su i anesteziolozi, jer je tu anestezija i reanimacija, odnosno reanimatološki element je vrlo bitan, kao i opšti hirurzi, tako da ćemo ovdje fokus staviti na mlade ljekare koji će završiti ovu edukaciju. Nekada nefunkcionalna, budući da je ova zgrada ranije bila namijenjena za plućne bolesnike, a tijekom rata gotovo u potpunosti devastirana, danas je, zahvaljujući projektima obnove, u znatno boljem stanju. U protekle 3 godine je u potpunosti završena vanjska toplotna izolacija, a sada je na redu unutarnja obnova. Do kraja ove godine to bi trebalo biti sve gotovo i početkom naredne godine u ono optimalnom ili povoljnoj situaciji da se krene u izvedbu. Uz kompletnu obnovu prostorija koje su već u uporabi, bit će prenamijenjeni trenutačni podrumski prostor koji će imati više funkcija. Od rekreativnih terapija, radnih terapija, kreativnih terapija, dnevnih bolnica, aktivnosti, razumijete, gdje će se moći provoditi u ljeti i u zimi, nevjerovatno ćemo dobiti u onom smislu da ćemo moći proširiti našu djelatnost ili uhvat se pod ruku suvremenim intencijama razvoja psihijatrije. Vrijednost ovog projekta je oko 3,5 milijuna konvertibilnih maraka, a kreditna je sredstva odobrila federalna vlada.